Kada se sretnu dobri vjernici još usto razboriti ljudi, može se dogoditi lijepa priča. Kada su oni još usto pripadnici različitih vjerskih zajednica i ostvare uspješnu suradnju, to je razlog da i mi to zabilježimo. A više o tome zna kolegica Melita Homa. Početkom prošloga stoljeća stari je Osijek bio jedinstveni u europskim razmjerima. Multietnički, multikulturalni, pa tako i multikonfesionalni grad imao je dvije židovske općine i dvije sinagoge. U gradu na Dravi početkom 20. stoljeća živjelo je gotovo 3000 židova koji su ostavili duboki pečat. Zbog svoje brojnosti prvo su izgradili sinagogu u Gornjem gradu, a potom još jednu. Obzirom da je bilo dosta židova koji su stanovali u Donjem gradu, 902. je izgrađena i Donjogradska sinagoga, jer je bilo oko 800 židova koji su stanovali na ovom području. Donjogradska sinagoga, prava arhitektonska ljepotica, izgrađena je 1902. godine. No drugi svjetski rat i dani holokausta gotovo su izbrisali židovsko stanovništvo. Gornjogradska je namjerno srušena i zapaljena 1941. a samo je čudo spasilo Donjogradsku da doživi istu sudbinu. U posljeratnim godinama malobrojna židovska zajednica nije imala novca za njezinu obnovu, pa je prepuštena propadnju. Tamo negdje krajem 40. godina, pošto nismo imali svoj bogoštovni prostor, dogovorili smo sa židovskom zajednicom da unajmimo ovaj prostor sinagoge koja je bila u vrlo lošem stanju i razvili su se jako dobri prijateljski odnosi, tako da su nam oni ustupili prvo na 5 godina, a potom još na 3 godine korištenje ove sinagoge, s time da, koliko se sjećam, nije bilo nikakvog traženja najamnine, nego smo trebali samo malo urediti zgradu. Krajem 70. židovska je općina odlučila prodati sakralni objekt. Pentakosna crkva odlučila ju je kupiti. Obnova je trajala 2,5 godine, a pritom su sačuvana i židovska obilježja. Budući da smo mi novozavjetna zajednica, a imamo svoje korijene u židovskom starom zavjetu, definitivno to je jedna snažna poveznica i nama je izuzetno drago da smo svake nedjelje i svake srijede ovdje u sinagogi, gdje je i 10 Božjih zapovijesti, ali isto tako i križ, gdje su Abrahamove zvijezde. Snažna je poveznica između ove dvije zajednice. Kada su prijatelji bili u nevolji, pružili su im ruku. Prije par godina je bio požar u našoj židovskoj općini, tako da smo se mi preselili kod njih, neke praznike smo svima proslavili i do dan danas imamo vrlo dobre odnose. Ispod Abrahamovih zvijezda s dobrotom u srcu, tako je nastavljena služba Bogu. 150 današnjih osječkih židova, iako više nemaju nekadašnje dvije sinagoge, imaju svoj bogoštovni prostor u židovskoj općini. Zatrebali im što? Tu su i njihovi dugogodišnji prijatelji iz Evanđeoske crkve Radosne vijesti, koji su uvijek spremni pomoći.